biljni preparat protiv bolesti disajnih organa, med od komorača. Med sa dodatkom ulja komorača djeluje protiv kašlja i katara disajnih puteva. Una lijek. Zdravi i u budućnosti. Zaštitite svoje dijete od prehlade i gripe. Kinder Fit, multivitaminski napitak namijenjen djeci kao nadopuna svakodnevnoj opskrbi vitaminima. Kinder Fit, stvarno dobro! Una lijek. Zdravi i u budućnosti.